Stečak. Stečak mramorni čuti, govorom scena po boku. Jači od kanđa kiše, povampirenja i krađe. Njegov mjesec i sunce, što znače posmrtne lađe, davno su prevezli dušu, vjekuju sad u doku. Udaljili su se od njeg i gradovi i sela. Vidik mu stvori listopad i koze što tu brste. Vjetar posjeti lijeske i one se šapatom krste. Zmija mu krene uz reljef, svoj reljef svije sred čela. Zašto sam došao ovdje, kad sve već ovdje piše? Posljednju blijedu zelen s jesenjom travom dišem. Čuj, zvoni zrelo stablo, to lijes mi teše žuna. Stihove što još bruje, dlijetom po stečku svom stišaj. Pa uspokojen, pusti neka ih pokrije lišaj. Lezi pod stečak stiha, bez prevoznika, čuna.